Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli na sat hrvatskog jezika u 8. razred. Nastavljamo s temom Mali princ. Ovo je prvi dio video zapisa Gledajte nebo. Nakon današnjeg sata hrvatskog jezika moći ćete opisati obilježja bajke na primjeru teksta Mali princ. A osim toga, i usporediti Malog princa i klasičnu bajku na temelju glavnih obilježja bajke. Za rad su vam potrebni pribor za pisanje, bilježnica i računalo, tablet ili mobitel. Video zapis možete zaustaviti u bilo kojem trenutku, ponovno preslušati sadržaj, riješiti zadatak, a zatim nastaviti. Danas ćemo slagati slagalice. Kako? Evo pravila. Prisjetite se motiva iz Malog princa. Odaberite 6 motiva tako da 3 budu ona koja imaju i obilježja bajkovitog, koji sadrži elemente bajke. Nacrtajte slagalicu poput ove koju možete vidjeti i svaki motiv zapišite ili nacrtajte u jedan dio slagalice. Slobodno zaustavite video zapis, nacrtajte slagalicu, zapišite ili nacrtajte motive, te potom nastavite s video zapisom. Sigurna sam da ste bili kreativni i da ste se sjetili raznih motiva iz dijela. Ovo je samo jedan primjer kako je slagalica mogla izgledati. Odabrani su motivi putovanje, ruža, lisac, asteroidi, izvor, zvijezde. Nakon što ste napravili slagalicu s motivima iz dijela, sada sažeto sastavite fabulu Malog princa uz pomoć motiva koje ste izdvojili u slagalici. Ovisno o vašim slagalicama, odnosno o motivima koje ste naveli, bit će i različita rješenja. Jedno od mogućih rješenja je sljedeće. Mali princ krenuo je na putovanje. Posjetio je nekoliko asteroida i upoznao vrlo čudne odrasle osobe. Upoznao je i lisa, čije će ga riječi bitno je očima nevidljivo potaknuti na razmišljanje o ruži. Na svojem putovanju otkrio je što ta rečenica zaista znači. U pustinji se sprijateljio s pilotom koji je na izvoru shvatio čežnju Malog princa za povratkom na asteroid. Mali je princ prije povratka na svoj planet uputio svog prijatelja pilota na promatranje neba i zvijezda koje će mu njega i njegov smijeh time učiniti bližim. Na ovaj smo se način prisjetili motiva iz dijela Mali princ te općenito radnje u dijelu. Prisjetite se koje ste bajkovite motive naveli u slagalici na početku ovog videozapisa. Što je bajkovito u Malom princu? Navedite 2 razloga kojima potvrđujete bajkovitost u ovome dijelu. Mogli ste navesti primjerice ove, likovi životinja i biljaka koji govore poput lisca, zmije i ruže, te čudesni događaji poput putovanja Maloga princa, odlaska na planet, odnosno povratka na njegov planet. Na temelju tih motiva i razloga koje ste naveli, možemo zaključiti da je Mali princ bajka. No otkrijmo kako je to zaista djelo. Usporedit ćemo 2 bajke i saznati kakve su one zapravo. Po čemu su te bajke slične, a po čemu različite. Bajke koje ćemo analizirati jesu Mali princ i Snjeguljica. Djelo Mali princ već ste pročitali.
Bajku Snjeguljicu pročitajte ili poslušajte na mrežnoj stranici e-lektire. Možete zaustaviti video zapis te pročitati ili poslušati Snjeguljicu, a zatim nastaviti s ovim video zapisom. Nakon što ste pročitali ili poslušali bajku Snjeguljica, nastavljamo izrađivati slagalice. Izradit ćemo dvije slagalice, jednu za malog princa, a drugu za Snjeguljicu. Slagalice će sadržavati ove odrednice: temu, likove, mjesto radnje, vrijeme radnje, završetak dijela te ideju dijela. Slagalica plave boje odnosit će se na malog princa, a slagalica zelene boje na Snjeguljicu. U svoje bilježnice nacrtajte dvije slagalice. A sada krenimo popunjavati te slagalice. Prva slagalica odnosi se na temu dijela. Pokušajte odrediti teme u ovim dijelima. Upišite ih u slagalice. Jedna je od mogućih tema bajke Mali princ, putovanje malog princa na kojem otkriva važnost prijateljstva i ljubavi. Jedna je od mogućih tema bajke Snjeguljice, Snjeguljičin bijeg od kuće zbog zlobe i zavisti kraljice, odnosno maćehe. Postavimo si i sljedeće pitanje. Koja bajka obrađuje i suvremene probleme? Svoj odgovor objasnite i dokažite. Zasigurno ste zaključili da Mali princ obrađuje i suvremene probleme, što je ponajviše vidljivo u likovima ovoga dijela, o kojima ćemo saznati nešto više u sljedećem dijelu slagalice. Sljedeći dio slagalice sadrži odrednicu likova u dijelu. Prisjetite se likova iz Maloga princa i napišite ih. Sigurna sam da ste naveli sljedeće likove: Mali princ, pilot, odnosno pripovjedač, ruža, lisac, kralj, skretničar, tašti čovjek, zmija, poslovni čovjek, nožigač itd. Prisjetite se tih likova. Saznajete li nešto više o likovima osim njihovog izgleda? Pretpostavljam da je vaš odgovor potvrdan. Saznajemo i njihova razmišljanja i stajališta. Prisjetite se likova koje Mali princ susreće na putovanju, poput poslovnog i taštog čovjeka, kralja, geografa, pijanca. Što zapravo saznajemo o njima? Saznajemo o njihovim razmišljanjima i stajalištima i to s gledišta Malog princa, kako ih on doživljava. Ti likovi, odnosno likovi koje Mali princ susreće na svom putovanju, predstavljaju osobine odraslih poput umišljenosti, bahatosti, taštine. Ti likovi teže autoritetu, moći, usmjereni su uglavnom isključivo prema sebi. To je i razlog zašto Mali princ uporno ponavlja kako su odrasli ljudi jako, jako čudni. U ovom nam je bajci stoga prikaz lika metaforičan. U ovaj dio slagalice, osim likova koje ste napisali, nadopišite i ovo što ste sada zaključili. Kakav je prikaz likova? Riješimo i dio slagalice koji se odnosi na likove u Snjeguljici. Prisjetite se tih likova i napišite ih u taj dio slagalice. Sigurna sam da ste naveli Snjeguljicu, kraljicu, odnosno maćehu, sedam patuljaka, lovca i kraljevića. Možete li na temelju ovoga dijela saznati koji su likovi dobri, odnosno pozitivni, a koji su likovi zli, odnosno negativni?
Sigurna sam da je vaš odgovor potvrdan. U ovoj je bajci prisutna podjela likova na dobre i zle. Snjeguljica tako predstavlja dobro, a kraljica, odnosno maćeha, predstavlja zlo. U ovoj su bajci likovi simboli dobra i zla. Zadržimo se još na ovom dijelu slagalice. Analizirajmo lik princa, odnosno kraljevića. Kakav je princ u Malom princu, a kakav je kraljević u Snjeguljici? Što sve posjeduje taj naš mali princ? Mali princ posjeduje ružu i tri vulkana. On napušta svoj planet i odlazi na putovanje. Što zapravo obilježava to njegovo putovanje? Možemo reći da mali princ na tom putovanju upoznaje druge ljude, s nekima će se sprijateljiti, neki će mu biti jako neobični i čudni. On promišlja, razmišlja, traga za odgovorima, istražuje i otkriva smisao i značenja prijateljstva, dobra i zla. Obratimo sada pozornost na kraljevića u Snjeguljici. Što on posjeduje? Kraljević u Snjeguljici bogat je nasljednik. Naravno, on živi u kraljevstvu. Koja je njegova uloga u dijelu? Možemo reći da taj kraljević spašava damu u nevolji, odnosno Snjeguljicu vraća u život. Treći dio slagalice odnosi se na mjesto radnje. Navedite mjesta radnje u Malom princu. Sigurno ste zapisali pustinja Sahara, planet Malog princa, odnosno asteroid P612, te asteroidi koje Mali princ posjećuje 325, 326, 327, 328, 329 i 330. Koja su mjesta stvarna, postojeća, a koja nestvarna, odnosno izmišljena? Promotrite koja ste mjesta radnje naveli i zaključite. Stvarno postojeće mjesto je pustinja Sahara. To je najveća pustinja na Zemlji, a nalazi se u Africi. S druge strane, nestvarna su mjesta planet Malog princa, te planeti koje on posjećuje i na kojima susreće čudne osobe, odnosno odrasle ljude. Ove odgovore zapišite u ovaj dio slagalice. Kako bismo riješili treći dio slagalice, potrebno je navesti mjesta radnje i u Snjeguljici. Prisjetite se koja su to mjesta radnje i zapišite ih u dio slagalice. Zasigurno ste naveli dvorac, šumu i kuću patuljaka. A sada razmislite, postoje li sva ta mjesta u stvarnosti? Odnosno, koje je mjesto od ovih navedenih nestvarno? Nestvarno je mjesto kuća patuljaka u kojoj je neko vrijeme živjela i Snjeguljica. Ovo je primjer da autori u bajkama izmišljaju mjesta, odnosno zamišljaju određene dijelove. Primjerice, u ovom je primjeru nestvarna kuća patuljaka, a u Malom princu planeti, planet Maloga princa na kojem on živi i planeti koje on posjećuje. Prisjetite se i mjesta radnje u bajkama poput Crnoružice, Crvenkapice, Pepeljuge. Sigurna sam da znate te bajke. Što zaključujete? Vjerujem da ste zaključili da se radnja jednim dijelom odvija u šumi,
ili dvorcu, odnosno kraljevstvu, kao što je slučaj i u Snjeguljici. Pogledajmo koje smo dijelove slagalica riješili. Riješena su tri dijela slagalice: tema, likovi i mjesto radnje, za Malog princa, ali i za Snjeguljicu. Promotrite riješene dijelove. Pogledajte jeste li sve ove dijelove napisali. Ako niste, nadopunite. Nalazimo se na pola puta. Preostaju nam još tri dijela slagalice, za Malog princa, a tako i za Snjeguljicu. Na idućem satu hrvatskog jezika nastavljamo s našim slagalicama. Složit ćemo preostale dijelove. Do sljedećeg sata, hvala na pozornosti i lijep pozdrav!